U Vukovaru je održan četvrti poljoprivredni forum, a zajednički zaključak kako situacija u poljoprivredi nikada nije bila lošija. Svakih 40 minuta jedno obiteljsko poljoprivredno gospodarstvo se ugasi, a upravo bi OPG-i trebali biti nositelji razvoja poljoprivrede. Poseban problem su loši zakoni i spora administracija, pa primjerice, iako svi budući EU fondovi predviđaju posebne povlastice za proizvođačke grupe poljoprivrednika, mogućnost njihova osnivanja u Hrvatskoj postoji tek 10-ak dana. Hrvatski apsurdi idu toliko daleko da čak i poljoprivrednici u poplavama pogođenim područjima imaju obveze plaćanja poreza na uništene usjeve i mrtvu stoku. Zaključeno je kako se poljoprivredom ne treba baviti samo resorni ministar, već i ministri turizma, gospodarstva i svih grana vezanih uz poljoprivredu. Stupanjem na snagu rješenja Trgovačkog suda prestao je postojati Centar za predškolski odgoj koji je preimenovan u Dječji vrtić Osijek. Riječ je o unutarnjem preustroju o kojem se govori 20 godina i koji je zakonska obveza zbog usklađivanja s državnim pedagoškim standardima. Jedan od prvih koraka je podjela na regionalne centre, njih najmanje 5 koji će voditi stručni suradnici pedagozi. I to je prvi kamen spoticanja jer Osijeku nedostaje jedan. Preustroj neće imati većeg utjecaja na uslugu koju djeca i roditelji dobivaju. Jedna od indirektnih pozitivnih posljedica bit će kvalitativno poboljšanje jelovnika kroz uvođenje zdravih namirnica poput primjerice žganaca ili kiselog kupusa, te izbacivanje namirnica s većom količinom konzervansa. Već 9 godina Volonterski centar Osijek dodjeljuje volontersku nagradu ustanovama i pojedincima koji su djelovanjem podigli filantropiju na višu razinu. Ovoga puta izdvojimo pojedince. Antonija Spajić, Ankica Pašalić, Ana Rosandić, Elizabeta Vidaković i Jurica Kajgana. Odluka o volontiranju ostavljena je svakom pojedincu na izbor, no osjećaj koje volontiranje pruža je, kako kažu sami volonteri, neprocjenjiv. Aktivnosti volonterskog centra i samih volontera prepoznali su i u gradskoj upravi, a zamjenik osječkog gradonačelnika Vladimir Ham čestitao je dobitnicima nagrada. Na zelenom četvrtku naglasak je danas dana ekoproizvodnju koja ne raste u vrtu, nego nastaje u kućnoj radinosti Tam-Tama, koja je ujedno i pridruženi član EkoRuralneta. Radi se o drvenim igračkama, ručno rađenima i bojanima vedrim ekološkim bojama. 80 različitih vrsta igračaka od lutkarskog namještaja do slagalica i mozgalica bile su podsjetnik da su i ovih dana djeca i njihova radost na prvom mjestu. Ne nađu li se u čizmici za Svetog Nikolu, bez brige budite, možda ih donese djed Božićnjak, jer se na tržnici mogu naći svaki dan, a bit će i dio Božićnog sajma u Tvrđi. Rukometaši našičkog Nexa ostvarili su prvu gostujuću i ukupno treću pobjedu u regionalnoj SEHA ligi. Na gostovanju u Kragujevcu u Srbiji Našičani su pobijedili domaći Radnički 30-29. Pobjedonosni pogodak za Nexe postigao je turski internacionalac Celebi koji je zatresao mrežu udarcem iz prekida s 9 metara nakon što je već istekla posljednja 60. minuta susreda. Momčad trenera Zdenka Kordija i u Kragujevcu je potvrdila visoku razinu forme, a posebno su se istaknuli Božić Pavletić s 8, Eter i Celebi po 6 i Sokolić s 5 pogodaka, te vratar Lelić s 11 obrana. Nakon 9 odigranih susreta u SEHA ligi, Nexe se nalazi na 7. mjestu na tablici sa 7 bodova. Danas je u sjedištu Europske rukometne federacije u Beču objavljen ždrijeb skupina lige EHF-a u kojoj će od veljače 2015. Nexe u grupi D igrati s njemačkim Nelsungenom, mađarskim Balatonom i švedskim Guifom. Sutra nas očekuje većinom oblačno vrijeme, mjestimice s kišom koja će biti češća, a moguće i obilnija tijekom poslijepodneva. U kopnenim krajevima uz kišu ponegdje se očekuje rosulja. Vjetar na kopnu slab istočni. Temperatura zraka u unutrašnjosti od 2 do 7, a u gorskim područjima ujutro malo niža.